Pozdrav Bok! U prošloj prvoj epizodi serijala Veslima Dravom od Mure do Dunava, čiji ću link postaviti dolje u opisu ovoga videa, dopremili smo čamce iz Zagreba do Legrada i spakirali se za 300 km dugu pustolovinu. Već na početku Drava nam je pokazala zube, a Hari i Davor su se skoro potopili. Za novu veslačku dionicu budimo se rano. Najavljena je skora promjena vremena. Brzinski doručak, pakiranje opreme i krećemo. Trebamo iskoristiti lijepo toplo i suho ljetno vrijeme, jer već za sutra najavljena je hladna i kišna jesen. Od više od 300 km koje planiramo preveslati, u prvoj smo etapi do sada odradili samo 40. Da je još dug put pred nama, pokazuje nam i sama Drava, koja je u gornjem toku još uvijek pomalo divlja i neobuzdana. Bogati za jučerašnje iskustvo uzburkanih brzaca i skorog prevrtanja jednog od čamaca, ovu dionicu odrađujemo bez većih problema. Veslajući satima, zapravo stojim predvidjeti što nas čeka iza sljedećeg, evo upravo onog zavoja i koji će izazovi biti stavljeni pred nas i naše, eto, veslačke mogućnosti i sposobnosti. Priroda je impozantna, na momente čak i srceparajuća. Krajolici koji se ispred nas izmjenjuju ostavljaju doista bez daha. Istinski gušt ovih dana biti članom naše male, nazovemo naravno to tako, veslačke družine. Ima gnijezda, ima! Visoka obala koja podsjeća na scenu iz Westerna s obala Rio Grande, velike rijeke, u stvarnosti je mađarska granica, koju od Hrvatske dijeli upravo rijeka Drava. Srećemo i prve čamce. Po govoru bi rekli da su to mađarski ribari. Uskoro se Drava potpuno smiruje. Do ovog je mjesta nizvodno plovna. Zaključujemo to po brojnim grdosijama, usidrenim i sa mađarske i sa hrvatske strane. Neki od brodova podsjećaju nas na azijske trošne džunke, koje u hrpama trunu u prljavim deltama. Nekada je dravski pijesak bio poznat po zlatu. Stoljećima su ga ovdje ispirali samo za nekoliko sjajnih grumena. Danas je taj pjesak vrijedan sam po sebi. Nevjerojatno je u kojoj ga mjeri civilizacija konzumira. Zbog te se eksploatacije mijenjaju konture obale, i sa hrvatske i sa mađarske strane. Mijenja se i sam tok rijeke, pa će ovo što sada snimamo za 10 godina možda izgledati bitno drukčije. Veslamo kao kroz groblje slonova, u tišini, dok hrđavi mastodonti ljeno drijemaju,
Na GPS-u gledamo, ulazimo u teritorij Mađarske. Pri dobivanju plovidbene dozvole upozorili su nas da ovdje nema pristajanja, jer obje su obale teritorij Mađarske. Pitali smo što ako moramo na pišanje ili nešto gore. Odgovor je bio da nikako ne pristajemo jer bi s mađarskom graničnom policijom mogli imati problema. Oni navodno nadziru upravo te krajeve. Baš u ovom području Drava meandrira u mnoštvu zavoja i poput pletenice se isprepleće sa upravo suprotno vijugavom međunarodnom granicom. Više ni sami nismo sigurni gdje smijemo pišati, a gdje ne. Bez obzira kojoj zemlji pripadala, priroda je ovdje prekrasna. Drava je rijeka koja je u gornjem dijelu prilično hirovita, prilično nesigurna, jer ima brzaca, ima virova i nekako je prilično opasna za, po mojem sudu, za ljude koji možda se ne snalaze baš previše po vodi, odnosno po Dravi. Ali kad smo došli u ovaj nizinski dio, onda je to postala jedna mirna rijeka po kojoj praktički svaki čovjek s nekakvim čamcem može ploviti bez nekakve opasnosti i polagano uživati u okolici, u prirodi, u obalama. Uskoro veslamo ispod visećeg mosta kod Križnice, nedaleko Pitomače. Most je isključivo namijenjen biciklistima i pješacima. I mi smo ga na biciklističkim turama znali prijeći. Za prijevoz motornih vozila ovdje je na ispomoći skela također imena križnica. Nakon sati i sati veslanja, već nam je dozlogrdilo to sa zabranom pristajanja. Svi već lagano cupkamo u čamcima jer svačega se prošlu večer popilo. No rješenje je došlo samo od sebe. Da ne kršimo zakon, nećemo pristati niti uz jednu obalu. Ovdje je Drava toliko plitka da više nismo ni mogli ploviti, nego smo čamce morali vući i gurati. Zaustavit ćemo se na riječnom sprudu usred rijeke, ni na nebu, ni na zemlji, niti u Hrvatskoj, niti u Mađarskoj. Tako nećemo kršiti ničiji zakon, a možemo se i kao ljudi popišati. Od sreće i olakšanja čak smo i zasvirali. Yo.
i rijeka ovdje postaje življa. Dravu bi opisao kao rijeku sa dva lica. Prvo lice smo prošli, na svu sreću vrlo dobro, makar je moglo biti svakako, a sad smo došli u dio rijeke koji je fantastičan, miran, drveće okolo koje pokazuje prve znake jeseni. Sve je nekako smireno, staloženo i sporo, čak i naše veslanje. Rijeka je nepredvidljiva. Dođi namur. Sjajno! Sama plovidba i ovakav način života je iz drugog razloga zanimljiv. Samo ovo druženje uz logorsku vatru, zajednička plovidba, prolazak kroz kojekakva nevremena opasnost i to ljude na neki način zbližava i ostavlja neke uspomene drage. Tako da, za razliku od ovog života u gradu, ovakav život mi je nekako puno bliži, prihvatljiviji, topliji, draži, uzbudljiviji. Očito s Dragicom ovdje dijele mišljenje mnogi, jer na obalama sve češće viđamo različite nastambe u kojima ljudi provode vrijeme na rijeci. Sati koje provodim veslajući i tjeram me na razmišljenje o gradaciji između to nedavnog korištenja i to forsiranog interneta, mobitela i gledanja bezbrojnih satelitskih televizijskih postaja. Naspram današnjeg eto žuborenja vode, virjeva sprudova na kojem noćimo i logorske vatre. U mom slučaju riječ je o doista nenametnutoj asimilaciji i privikavanju na krajolik, a sve što doista želimo od civilizacijskih blagodati u ovom trenutku tek je šalica vruće kakao, a ništa drugo. Lijepo je to žad sročio, a želja mu se brzo ostvarila. 50 km duga dionica završila je također na ničoj zemlji, prostranom sprudu na sred rijeke. Iz opreza teško natovarene čamce izvlačimo daleko na obalu, jer zbog najavljene noćašnje oluje vodostaj Drave mogao bi narasti. Bolje da čamci budu na sigurnom. Da naša pustolovina nije prošla neprimijećeno, posvjedočio je i posjet naše granične policije. Dobili su dojavu da ćemo danas ovdje proći, pa su došli baciti oko na naše dozvole i papire. Dečki su bili super korektni i susretljivi, prijateljski nastrojeni. Nakon što su provjerili našu međunarodnu plovidbenu dozvolu, otišli su u trenu kako su i došli. Kroz rijeku. Upravo nas je posjetila naša granična policija i upozorili su nas da ova tamo hrpa drva da je to Mađarska, dok evo ovdje ova hrpa drva to je Hrvatska. Tako da moramo paziti gdje ćemo otvoriti šatore i sa koje hrpe drva ćemo uzimati drva za vatru. Ovaj pojas ti je onaj fini pijes, a mi na ovom tu grubu.
Ja sam takav čovjek. Ja ne znam za fino. Prije zalaska sunca, još taman stignemo raspremiti opremu i podignuti šatore. Nisam niti kap viskija popio. Pa nisam ja ničem popio, ni viskija, ni... Koveh ovaj. Za razliku od prošle noći, na ovom sprudu ima puno više mjesta, pa šatore možemo postaviti na primjerenoj distanci. Ali ne zbog zaraze, nego na distanci za hrkanje. Članovi tima koji hrču podjednakim intenzitetom zbili su redove. Zbog već spomenute najavljene oluje, šatore dobro osiguravamo klinovima. Nakon što je logor podignut, iduća zadaća je priprema vatre. Za kuhanje večere, ali i za štimung uz gitaru. Nismo odoljeli, pa višak vremena provodimo u duhu Toma Sawyera i Huckleberry Finna. Pek cvrči na vatri, a sunce je taman zašlo za horizont. Vrijeme je da prekinem sa svojom pozadinskom svirkom. 3, 2, 1, sad! I da ekipa uživo na sprudu zasvira. Možda svirkom otjeramo najavljeno nevreme. Ja sam tebe ulovio. Ne, ja tebe ulovio. Ne. Ja ću, kad ti ono pališ, ja onda iza tebe sviram, može? Ne. Ti, kad sviraš prebrzo upadaš na jedno mjesto, onda ja moram sa riječima upadat onda u krivi dobro, čas. Dobro. Onda to ne mrem, kužiš. Pa nismo vježbali. Pa znam da nismo. Ono. Evo. Ošena. I long to see you away, your lonely river, in my canoe with no ocean laden, away, I'm bound across the rolling.
Eto. Zapravo nije to to, jer u idućem nas nastavku serijala Veslima Dravom od Mure do Dunava čeka teška dionica kišnog veslanja. Ovog nas puta od iskrcavanja neće sprečavati samo čvrsta ruka zakona, nego i minska polja zaostala iz rata. Još uz sve to, gotovo smo ostali bez hrane i pive, što je još gore. No Drava je i po kiši prekrasna.